birokracija, uglavnom mali i srednji poduzetnici koji bi trebali imati punu korist od ulaska u EU, imaju vrlo zahtjevne kriterije da bi realizirali i pripremili svoje projekte. Jer ova zemlja u kojoj mi danas živimo i za koju svi kažemo da je najljepša na svijetu, mora ostati u baštinu našoj djeci i nećemo mi imati koristi od toga ako izvučemo sva sredstva iz EU, a sutra u ovoj zemlji Hrvatima budu gospodarili neki drugi ljudi, a Hrvati budu sluge u svojoj vlastitoj zemlji. Hrvatska je postigla ogroman uspjeh. Hrvatska je ušla sama u Europsku uniju, sama sada, uvijek sama, uvijek se same zbore. Situacija u zemlji, od svega što se događa posljednjih mjeseci, a i posljednje 2,5, odnosno 3. godina već teče, vlada koja je dobila veliku potporu hrvatskog naroda. Dobila je ogromnu potporu nakon što smo mi izgubili izbore. Tako možda sada u tom trenutku. Dakle, nijedan element iz svoga plana 21 nije ostvario. Praktički nemate instituciju, da li je to gradska uprava, da li je to pučko učilište, da li je to muzej, da li je to bilo koja od škola na području grada Slatine koja nije dobila ili koja nije provela neki EU projekt. Mi igramo u istoj ekipi. Mi se natječemo ko će dati više golova u ovoj momčadi, ali naš protivnik je Kukuriku koalicija. Nemamo riješene ciljeve koje želimo dohvatiti, postići. Nemamo riješenu strategiju nacionalne sigurnosti. Glasnodržci Hrvatska neće nikom postavljati uvijek. A zašto Hrvatska ne postavljala uvijek? Koji je smisao ulazak u jednu jaku i snažnu asocijaciju kako Europska unija ako nećemo koristiti svoju poziciju? Hoćemo i dalje ostati slabi. O tome treba govoriti u Europskom parlamentu. Možda će i ove nove mjere koje uvodi ministar Jakovina preko svojih prijatelja u Hrvatskim šumama dovesti do toga da ćemo stvarno plaćati u šumama razgovor mobitelom sa jelenom, šaputanje pamrati ili grljenje bukve. Hvala vam što ovako zdušno navijate, što ovako podržavate našu koaliciju. Činjenica je da je HDZ, priznali su to i drugi koalicijski partneri, da je HDZ lokomotiva, da su HSS i ostali vagoni, da svi skupa činimo jednu dobru kompoziciju.